Napravit ćemo picu kućne izrade i zato ti ne treba neka pamet, ne treba ti neka mudrost, nego ti samo treba snaga. Treba ti snaga za zamjesiti tijesto, osim ako nemaš stroj za miješanje tijesta, onda ti ne treba ni snaga. Kad se tijesto zamijesi i pripremi, onda je ostatak pice dječja igra.